Himan Duhu Svetomu. O dođi, stvorče duše svet, pohodi duše vjernika, poteci višnjom milosti, u grudi štono stvori ih. Ti nazivaš se tješitelj, blagodat Boga Svevišnjeg, studenac živi, ljubav, plam i pomazanje duhovno. Darova 7 razdaješ ti, prste desne očeve od vječnog Oca obećan, ti puniš usta besjedom. Zapali svjetlo u srcu, zadahni dušu ljubavlju, u nemoćima tjelesnim potkrepljuj nas bez prestanka. Dušmana od nas otjeraj i postojani mir nam daj, ispred nas idi i vodi nas da svakog zla se klonimo. Daj Oca da upoznamo, i Krista, Sina njegova, i u te duha njihova da vjerujemo sveudilj. Sva slava Ocu vječnomu, i uskrslome Sinu mu, sa Tješiteljem presvetim nek bude sada i uvijeke. Amen. Molitva. Dahni u mene duše sveti, da moje misli budu svete. Pokreni me duše sveti, da moj posao bude posvećen. Privuci moje srce da zavoli samo ono što je sveto. Zaštiti me, duše sveti, da mogu uvijek biti svet. 8. dan. O duše čistitelju, očisti me od svake mrlje. Posveti me i podari mi Isusuove vrline, ista njegova nagnuća i raspoloženja, da u meni prebiva isti duh Isusov. U dušu moju udahni istu ljubav prema Isusu, koju je Otac udahnuo svom božanskom Sinu, i daj mi istu privrženost koju Otac osjeća prema svom ljubljenom Sinu Isusu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Sada izmolimo litanije Duhu Svetom, koje se nalaze u opisu videa.